Sisak, socijalni geto. Tvrtke i obrti svakodnevno zatvaraju vrata. Nezaposlenost u godinu dana veća za 23%. Sve više gladnih obitelji u kojima nitko ne radi. Sisak pretvoren u grad bez budućnosti. Unatoč tome, neodgovorno trošenje gradskog novca, nedovršeni megalomanski objekti, uhljebljavanja političkih podobnika i poslušnika, skandali i istrage USKOK-a. Mora li biti tako? Može li se depresivna sadašnjost grada na tri rijeke promijeniti? Odgovore donosimo u utorak 26. veljače u emisiji Dva frtalja na Mreži TV.